Hvala lijepo predsjedniče, evo ja vas isto još jednom srdačno sve pozdravljam. Pred vama se nalazi zakon o izmjenama i dopunama zakona o oduzimanju nezakonito stečene imovine kaznenim djelom. Evo nadam se da ste svi uspjeli pročitati. Nije riječ o obimnom složenom zakonu. Ministarstvo pravosuđa i uprave Županije Zapadno-Hercegovačke na inicijativu povjerenstva koje upravlja oduzetom imovinom je organizirao jedan sastanak početkom ove godine gdje je bila tema ovaj zakon i njegova primjena u praksi. Zaključak sa tog sastanka je bio taj da će to povjerenstvo predložiti izmjene i dopune zakona, što su oni učinili, a Ministarstvo pravosuđa i uprave je prihvatilo te izmjene i dopune i kao ovlašteni predlagatelj uputilo, izradilo ovaj zakon izmjena i dopuna i uputilo u daljnju proceduru. Ja ću kratko obrazložiti ove ključne izmjene i dopune. Postojeći zakon o oduzimanju nezakonito stečene imovine kaznenim djelom predviđa dva kruga javnog nadmetanja. Mi ovdje uvodimo i treći krug javnog nadmetanja za cijenu, a ne nižu od 70%. Ukoliko i taj krug javnog nadmetanja ne prođe uspješno, predviđamo četvrti krug, a bez javnog nadmetanja za cijenu nižu od 70%, o čemu odlučuje prethodna vlada uz određivanje agencije, to je povjerenstva koje upravlja za tu cijenu. Također uvodimo i novinu u svrhu smanjenja troškova koji se događaju u primjeni ovoga zakona. Dosadašnji zakon, to jest još važeći zakon, predviđa da se tekst javnog natječaja objavljuje u Narodnim novinama Županije Zapadno-Hercegovačke i u jednom dnevnom tisku koji se prodaje na prostoru Bosne i Hercegovine. Mi sad ovdje uvodimo novinu da se taj tekst javnog natječaja objavljuje na stranicama vlade Županije Zapadno-Hercegovačke, a sama obavijest u tekstu javnog natječaja bit će u nekom dnevnom tisku. Također, dodajemo i novi članak 33a, gdje uvodimo, znači, da se u postupci koje se odnose na prodaju, najam, zakup, poklon i davanje na korištenje oduzete imovine, po službenoj dužnosti će se voditi računa o transparentnosti postupka, te zabraniti sudjelovanje u svojstvu zainteresiranih osoba, osobama zaposlenim u agenciji, to jest u povjerenstvu, osobama od kojih je oduzeta imovina, službenim osobama, tužiteljima i sucima koji su sudjelovali u predmetnom kaznenom postupku, te članovima obitelji navedenih kategorija. Mislimo da je to transparentno rješenje u svjetlu borbe protiv korupcije i mislim da su to najznačajnije izmjene dopune ovog zakona. Ako imate još kakvih pitanja, stojim vam na raspolaganju. Hvala. Zahvaljujem ministru. Ja otvorim raspravu. Zastupnik Tomislav Barić. Zahvaljujem. Dakle, nažalost, ja ovakvu izmjenu zakona ne mogu podržati zato što jednostavno nije mi objektivno opisano zašto ide ovaj zakon ovako skraćeni postupak, odnosno zašto ne ide u formu nacrta. Dakle, meni je to jedna kritika koju sam, vi znate, dajem, da volim da zakon ide u redovnoj proceduri, onda je procedura znatno drugačija, ovo izmjene i dopune. Ja sam svjestan, vi kad kažete nije obimno i nije to ništa previše, ja sam svjestan. Međutim, jedna rečenica nekad je previše. Evo vidimo što nam se primjerice događa na višim razinama s hrvatskim članom, što je tako dalje. Tako da ima, pročitao sam dalje, gospodin Damjanović je naveo niz kritika, posebice na članak 33, onako kako ste vi izložili i ovo što piše, na prvu se čini u redu. Međutim, kad vidite što je sve gospodin Damjanović pisao, onda malo zastanete. Dosta je on naveo kritika u onom svom izlaganju. Dakle, evo, neću duljit, ne mogu podržati ovo, ali definitivno drago mi je da se radi. Međutim, evo, mislim da niste trebali žuriti, da je moglo ići u redovnoj proceduri, ali kako god. Drugi. Zahvaljujem zastupniku Bandiću. Da li se može još neko javiti? Da, spravo. Da li se može još neko javlja? Ukoliko se nitko ne javlja, ja zaključujem raspravu.
i prijedlog zakona o izmjenama i dopunama zakona o oduzimanju nezakonito stečene imovine, kaznenim djelom skraćeni postupak, daje na glasovanje. Tko je za da se usvoji? Tko je protiv? Suzdržan? Suzdržan? Većina glasova smo usvojili ovaj prijedlog zakona, zahvaljujem.